Premijer Andrej Plenković prvi u Beli Manastir stigao preko nove dionice autoceste koja ovaj baranjski grad povezuje s Osijekom. Na ovaj način u punini integriramo Baranju u strukturu, cestovnu strukturu i prometnu povezanost Hrvatske. To je velika i politička poruka. Ovo je bio dio Hrvatske koji je bio privremeno okupiran, a danas sa ovakvom autocestom omogućuje svima koji ovdje žive da pulsiraju i stvore jednu vibrantnu ekonomsku atmosferu i aktivnost koja će pridonijeti razvoju Slavonije. Povezivanje Osijeka i Belog Manastira autocestom otvara brojne mogućnosti za razvoj gospodarstva i turizma, no cijeli ovaj projekt jedno vrijeme bio pod znakom velikog upitnika. Kada smo zajedno sa predstavnicima i saborskim predstavnicima u Hrvatskom saboru sa područja Osječko-baranjske županije i istoka Hrvatske razgovarali sa premijerom i objasnili u biti važnost 5C koridora, objasnili sve ono što 5C koridor znači za Hrvatsku u cjelini, ali naravno posebno za istok Hrvatske, i rekli da je jedna vlada prije ove vlade ovaj koridor svela na samo brzu cestu, i ne samo da ga je svela na samo brzu cestu, nego ga je stavila van planova kad govorimo o izgradnji. Znači nije ga niti planirala izgraditi. Nakon tog razgovora dobili smo zeleno svjetlo. To jako puno znači za grad Osijek i po pitanju gospodarstva i po pitanju turizma. Naime, grad Osijek se svojime stavlja u jedno prometno čvorište, jer ćemo biti na 2 sata, smo već sada od Zagreba, bit će na 2 sata od Budimpešte, u budućnosti od Sarajeva, znači od glavnih gradova susjednih država, a samim time povezat ćemo se i brže sa Lukom Ploča. I ovo će stvarno biti jedan veliki događaj, ja bih ga nazvao i povijesnim, zato što je, mislim, ovo najveći događaj od mirne reintegracije ovog okupiranog područja Baranje. Ovo znači puno za građane Belog Manastira, za cijelu Baranju, ali najviše znači za poduzetništvo, za naš gospodarski razvoj, jer biti na autocesti, biti na trasi, biti na glavnom izlazu ovdje, evo, poslovna zona, upravo me premijer pitao koliko je 100 metara od prvog nadvožnjaka. Ulaganje u prometnu infrastrukturu u Slavoniji i Baranji jedan je od prioriteta Vlade Republike Hrvatske. Mi smo nedavno otvorili obilaznicu Belog Manastira, jedan veliki projekt koji će ukupno vrijednost oko 90 milijuna kuna, to je u ingerenciji Hrvatskih cesta, tako da što se tiče prometne infrastrukture, od ovih 25 milijardi kuna koje trenutno ulažemo u cijeloj Hrvatskoj, veliki dio i veliki projekti se ostvaruju upravo ovdje na istoku Hrvatske. Finalizacija dionica autocesta Osijek-Beli Manastir veliki je iskorak i u dovršetku koridora 5C kroz Hrvatsku. Dio ove dionice u dužini 17,5 km predmet je ugovora koji danas završavamo. Ugovora vrijednog preko 500 milijuna kuna. Ukupna dužina koridora 5C kroz Republiku Hrvatsku je 88,6 km. Prošle godine pustili smo Svilaj koji je većim dijelom bio financiran iz fondova EU, a danas kad pustimo ovu dionicu, 83,6 km bit će u punom poprečnom profilu. Osijek i Beli Manastir uz autocestu povezuje i najduži most u zemlji, duži od Pelješkog za čak 100 metara. Posebnost dionice autoputa od Osijeka do Belog Manastira je i ovaj most koji vidite u pozadini. Naime, to je najduži most u Hrvatskoj. Iako je Pelješki most, kažu, najimpozantniji most u Hrvatskoj, ovo je zapravo najduži most u Hrvatskoj. Dug je 2507 metara i nalazi se negdje na pola te dionice autoputa od Osijeka do Belog Manastira, koja je duga 24,5 km i inače će biti dio koridora 5C koji će biti u punom profilu kroz Hrvatsku dovršen na godinu kada bude gotovo tih posljednjih 5 km od Belog Manastira do granice sa Mađarskom. Dionica autocesta Osijek-Beli Manastir puštena je u promet danas u podne za sve skupine vozila, a sve do kraja godine prometovanje ovom dionicom će biti potpuno besplatno.